Dobar dan! Nalazim se u drugoj emisiji Rowing Showa. Ovo je emisija koja govori o veslanju, a naše pionirske početci su bili upravo prošli tjedan. U prvom dijelu smo prikazali veslače i veslačice veslačkog kluba Mladost, a punih 25 metara iskoraka smo napravili prema veslačkom klubu Trešnjevka. Nalazim se ovdje ispred veslačkog kluba Trešnjevka. Vidite, ovdje imam veslo s kojim se može svašta raditi. Može se raditi razne vježbe, kao što vidite. Možemo ga držati okomito, možemo ga držati iza, naprijed. Inače, to veslo je popularno po tome jer potiče iz veslačkog kluba Trešnjevka, koja je inače u svoje povijesti napravila vrhunske rezultate. Najveći njihov rezultat je bio to da su bili pobjednici vlastitog haustara. Ja sam Drago Milinković, glavni trener VES kluba Trešnjevka. U klubu trenira otprilike 100 članova, od toga neki 60 škola veslanja. Kvalitetak je mladih juniora, juniora. Kadeta isto toliko i otprilike 10 seniora. Ovaj klub ima dosta rezultata u proteklih par godina. Tako u prošloj sezoni smo uspjeli izboriti olimpijsku normu sa ekipom dvojica na priče Pušulin i Vekić na svjetskom prvenstvu u Minhenu. I ove godine smo bili na olimpijskim igrama u Pekingu. Kao što je poznato, nismo uspjeli završiti te nastup na olimpijskim igrama zbog saobraćajne nesreće koja se desila na putu do stadiona. Kandidati za reprezentaciju ove godine u seniorima su nam kao najkvalitetniji veslač je Damir Martin, za kojim namjerava ući u sastav izborne hrvatske vrste za svjetsko prvenstvo, a inače za cijeli olimpijski ciklus do Londona. Da što daš, nemam vremena, brz je dan, brzo izgara, što je sad. Što daš, što mi ne treba, bacit ću sve na koljena, možda znam, a možda riskiram. Daj što daš. Moja cijela obitelj se bavi veslanjem. Počeo je kako smo mi iz Vukovara, to u Vukovaru je tradicijski sport. Pa sad veslo je deda, pa počeo tata, pa je za tatom došla i mama. Pa eto tako, stariji brat počeo, kad smo se vratili tu u Zagreb i na kraju je. Pa pogađam, ja sam hitnut, izi, izi, rano je. Ja sam hitnut, izi, izi, rano. Daj što daš, nemam vremena, brz je dan, brzo izgara, što je sad, reci mi da znam. Daj što daš, što mi ne treba, bacit ću sve na koljena, možda znam, a možda riskiram. Tu mi je rezultati bili dosta više od ostalih veslača. To je dokazano prvi put na državnom
2000. godine kad smo u Vigu, znači četvrtu s Kormilarom za kadete, zapravo tamo su bili Cicibani, smo bili državni prvaci. Ja sam hitno fizitizirano, yeah. Oh baby, baby, yeah, yeah. Znači, od prošle godine, kako je Vesnički savez Zagreba nam organizirao fizioterapeuta, znači masažu. Upoznao sam vrhunskog fizioterapeuta Igora Segera, s kojim još uvijek surađujem. Posvećujem se, znači, maksimalno regeneraciji svog organizma i pripremi za sljedeći trening. Znači, pokušavam na sljedeći trening doći što odmorniji i što pripremniji da ga mogu što bolje napraviti. A poslije toga se opet što bolje odmori da onaj sljedeći mogu što bolje napraviti. I pri tome, znači, i zagrijavanje 10 do 15 minuta prije treninga, lagano istezanje, priprema zglobova, ligamenata, mišića prije treninga, onda slijedi trening. Kakav god da bude, poslije treninga minimalno 20 minuta istezanja, znači proći cijelo tijelo i jednom tjedno imam tu masažu na kojoj nas on potpuno opusti. Tak što daš, nemam vremena. Yes, I.